Pogledao se u ugledalo, nešto nije bilo u redu. Mislio sam da se razbolim, trebao sam ići u kupovinu. Moram ići danas jer ima popust, pa sam oprao zube i otišao u trgovinu. Pa sam oprao zube i otišao u trgovinu. I svi sada toaletni papir, toaletni papir, police su bile prazne. Što ću učiniti i gdje ću ići kupiti ono što mi odmah treba? Toaletni papir, toaletni papir, police su bile prazne. Što ću učiniti i gdje ću ići kupiti ono što mi odmah treba? Nazvao sam prijatelja Ivana i tada sam ga zamolio za uslugu. Nasmijao mi se i poželio sreću. Nasmijao mi se i poželio mi sreću. Toaletni papir, toaletni papir, moji prijatelji nemaju. Što ću učiniti i gdje ću sad potražiti ono što mi odmah treba? Toaletni papir, toaletni papir, moji prijatelji nemaju. Što ću učiniti i gdje ću sad potražiti ono što mi odmah treba? Što ću učiniti i gdje ću sad potražiti ono što mi odmah treba?